Dobili ste opet pohvale iz središnjice, čujemo od glavnog čovjeka. Vaš rad ovdje je možda nekakav u budućnosti koja je najava HDZ-a. Nisam ja dobio pohvale, nego je dobilo 10.000 članova Hrvatske demokratske zajednice. Nije Darko Milinović, HDZ, Petar Krpotić ili Milan Kolić, to je velika obitelj, 10.000 članova i oni sa ovom izjavom predsjednika stranke su dobili pohvalu, ne ja osobno, i na tome sam ponosan i zahvaljujem se predsjedniku što je, evo, po ko zna koji put već je došao ovdje pohoditi Ličko-senjsku županiju, Hrvatsku ponosnu Ličko-senjsku županiju i Hrvatski ponosni grad Gospić. Koji su najvažniji projekti sada što čekaju županiju? Gospodarski rast, zaustavljanje iseljavanja, skrb o svakom građaninu Ličko-senjske županije i skrb o, posebno želim naglasiti, Hrvatima u Bosni i Hercegovini koji u Ličko-senjskoj županiji zauzimaju određeni društveni i politički sadržaj. Dakle, jedinstvo iseljene i domaće Hrvatske ovdje u Ličko-senjskoj županiji. Hvala vam lijepa. Hvala vam. Hvala lijepo.